današnjoj emisiji pogledajte. Kardinal Mauro Piacenza potpisao je dekret kojim se produljuje razdoblje potpunog oprosta za sve vjerne mrtve. Papa Franjo je jednog od 13-orice novoimenovanih kardinala Silvana Mariju Tomasija imenovao novim delegatom Malteškog reda. U intervju s teologom Urlihom Nersingerom upoznajemo povijest triju papinskih straža. Samo u emisiji Svijet očima Vatikana. Mjesec studeni započinje blagdanom svih svetih, a nakon tog blagdana, na dušni dan, katolici se spominju svih vjernih mrtvih. U tom razdoblju promišljaju o kraju života i mole za preminule članove svojih obitelji. Papa Franjo je na dušni dan predslavio svetu misu na groblju njemačkog zavoda Campo Santo Teutonico. Poruka njegove kratke homilije bila je kršćanska nada. Dobijemo kjezerla. Moramo tražiti nadu. Ona je besplatan dar koji nikada ne zaslužujemo. Ona nam biva darovana. To je milost. Nakon svete mise, papa je molio na groblju, a potom se uputio na molitvu u kriptu Bazilike Svetog Petra, gdje je molio pred grobovima preminulih papa svojih prethodnika. Kasnije tokom tjedna Sveti Otac je predslavio svetu misu u Bazilici Svetog Petra za 6 kardinala i 163 biskupa koji su preminuli ove godine. Katolička novinska agencija Catholic News Agency izvještava kako su između 25. ožujka i 31. listopada preminula barem 13-orica kardinala nakon zaraze COVID-19, uključujući nadbiskupa Oskara Cruza na Filipinima, biskupa Malonea u Engleskoj i monsignora Alua, pomoćnog bostonskog biskupa. Crkva nudi potpuni oprost za sve koji na dušni dan prisustvuju svetoj misi, a zbog pandemije prema Vatikanskom dekretu izdanom 23. listopada određena djela pobožnosti mogu se izvršiti tijekom cijelog mjeseca studenog. Dekret je potpisao kardinal Mauro Piacenza, predstojnik apostolske pokorničarne. Quindi pensavo che per molti sarebbe stato un... Smatrao sam kako će mnogima biti izuzetno teško ako neće moći posjetiti groblja, ne samo kako bi svojim pokojnicima izrazili vanjske načine pokazivanja ljubavi cvijećem, već se radi o dogmi vjere, o uskrsnuću i životu vječnom. Stoga sam mislio da bi bilo dobro produžiti vrijeme, budući da je inače potpuni oprost vezan za 2. studenog, dakle za jedan točno određeni dan. Al giorno proprio il 2, alla visita dei cimiteri eccetera. Prema izdanom dekretu za ispunjavanje uvjeta vezanih za potpuni oprost, vjernici imaju mogućnost posjetiti groblje i moliti za svoje pokojne tijekom mjeseca studenog. No, è fondamentale, cioè non si può. Dakle, uvjeti su temeljni. Bez ispunjavanja uvjeta pojedinac ne može dobiti potpuni oprost. Radi se o sakramentu ispovjedi unutar 8 dana od blagdana, prije blagdana ili nakon njega. Osim ispovjedi, nužno je pristupiti sakramentu Euharistije, a temeljno je odvojiti srce od grijeha, od grešnih sklonosti, od lakih i od smrtnih grijeha. Još jedan jedinstveni aspekt dekreta omogućava vjernicima duhovni posjet groblju u situacijama kada ih nisu u mogućnosti fizički posjetiti. To omogućava svim bolesnicima, starijim osobama i svima onima koji u ovo vrijeme ne napuštaju svoje domove da sudjeluju od svog doma, te da ispune obveze potpunog oprosta pred slikom Isusa ili Marije, moleći molitve za pokojne kao što je krunica Božjeg milosrđa. Potpuni oprost od 2. studenoga utvrđen o spomenu svih vjernih pokojnika za sve koji pobožno posjete crkvu ili oratori i mole Oče naši vjerovanje može se prenijeti ne samo na nedjelju koja slijedi ili prethodi svetkovini svih svetih, već i na 2. dan mjeseca studenoga po slobodnom izboru vjernika.
svijet očima Vatikana. Papa Franjo imenovao je nadbiskupa Silvana Mariju Tomasija jednim od 13 novih kardinala i posebnim izaslanikom pri suverenom viteškom malteškom redu. Nadbiskup Silvano Tomasi djelovao je 13 godina od 2003. do 2016. kao stalni promatrač pri Ujedinjenim narodima u Ženevi, vodeći diplomatsku misiju Svete Stolice. U intervju koji je nadbiskup dao za EWTN dopisniku iz Vatikana, priznao je kako nije očekivao imenovanje. So my reaction was... Zahvalan sam papi na gesti povjerenja koju mi je ukazao, no iskreno mislio sam da je to znak upućen mojoj zajednici. Naime, misionari Svetog Karla Boromejskog već više od 100 godina rade s migrantima i izbjeglicama. Papa Franjo je veoma osjetljiv na to pitanje i o njemu često govori. Također, mislio sam da Papa Franjo želi naglasiti važnost diplomacije Svete Stolice u multilateralnom djelovanju. Važno je da Sveta Stolica bude prisutna na međunarodnom poprištu i u multilateralnoj diplomaciji, kako bi pridonosila ljudskosti, poštivanju osobe, jednakosti, osjetljivosti na razlike u kulturi i rasi i sličnim vrijednostima. Te vrijednosti pomažu u izgradnji mirnog suživota, usprkos raznim stilovima života i stavovima koje danas vidimo u društvu. And attitudes that we see today in society. What do you think, Your Excellency, when you look around the world today? Što mislite o promjenama stavova nekih zemalja prema migrantima u kontekstu današnjeg svijeta, zemalja kao što je primjerice Francuska i nedavnih terorističkih napada? This makes some people uncomfortable. To nekima stvara nelagodu, jer susret s novim ljudima narušava ustaljene navike i načine u zemljama u koje migranti dolaze. Postoji dodatni problem percepcije islama koji ne podnosi nasilje, a to je netočno. No, događaji koji uzrokuju manje skupine radikala utvrđuju takvu percepciju. Moramo se educirati kako bismo shvatili da su ljudi koji dolaze uglavnom poput nas, s istim željama osnivanja obitelji, odgoja djece i odnosa sa susjedima. Isn't that the challenge when people are watching their TVs at home? Nije li to izazov? Ljudi prate vijesti i doznaju kako je nekome odrubljena glava u crkvi. Zar nije izazov zadržati osjećaj smirenosti i racionalnosti gledajući takvu tešku situaciju? Možda zbog toga dolazi do zaključka da je najbolje zaustaviti migrante i čitav islam. Takve probleme nije jednostavno riješiti, zar ne? It's a tough thing to tackle, isn't it? We should not ignore the feelings. Ne bismo smjeli zanemarivati osjećaje ljudi, jer zanemarujući ih nećemo moći uspostaviti dijalog niti doći do rješenja problema. Dakle, moramo biti realni i uzeti u obzir činjenicu da nasilje koje je prodrlo u našu kulturu stvara prepreku u komunikaciji između različitih skupina. U isto vrijeme, rekao bih da moramo biti dovoljno mudri i da ne smijemo generalizirati. When you mentioned dialogue, I think and I wonder. Kad ste već spomenuli dijalog, pitam se, je li u vaših 13 godina rada u Ujedinjenim narodima u Ženevi bio izazov predstavljati crkvu i njen nauk, osobito kada je on bio oprečan s politikom UN-a? Je li vam to predstavljalo izazov? Moj zadatak je bio objasniti, na razuman način, položaj Svete Stolice. Sveta Stolica brani vrijednosti koje, dugoročno gledano, smatra dobrim za čitavu ljudsku obitelj, neovisno o određenim religijskim uvjerenjima. Na primjer, zaštita života je dobro čitave ljudske obitelji. Bilo da je netko budist, musliman ili kršćanin, uvijek je potrebno braniti život. Preuzvišeni, bilo mi je zadovoljstvo razgovarati s vama. Hvala vam na ukazanom vremenu i sretno u novom poslanju. Thank you very much. And, hvala vama. S Božjom pomoći započinjem novo poglavlje života. Hvala vam puno. Svijet očima Vatikana. Papinska švicarska garda najmanja je vojska na svijetu koja već stoljećima ima privilegiji da štiti papu. No, jeste li znali da je do 1970. godine papa imao još 3 gardijskih trupa u službi?
Direktor EWTN-a u Njemačkoj, Martin Rottweiler, razgovarao je s vatikanskim stručnjakom Nersingerom kako bi doznao više o toj temi. Er verfügte über vier päpstliche Garden. Papa imao četiri garde, od kojih je prva bila papinska plemenita garda, koju je sačinjavalo 70 rimskih plemića. Zatim poznata švicarska garda s oko 110 ljudi. Treća je bila palatinska garda, a posljednja straža bila je papinska žandarmerija, u kojoj je bilo 150 žandara. Koji su bili zadaci tih gardi? Garde su prvenstveno morale štititi papu i njegov teritorij. Na velikim proslavama su služile kao pratnja Svetom Ocu. Gardisti su bili također stražari prijestolja, kako se to nazivalo u to vrijeme. Danas je ta služba isključivo počasna. Gardisti su bili prisutni na svim velikim svečanostima, na primjer na audijencijama, čak i na audijencijama u apostolskoj palači. Služili su kao stražari tijekom održavanja raznih događaja. Bilo je to veoma živopisno. Što se dogodilo 14. rujna 1970. Tog dana je Papa Pavao VI. Napisao pismo kardinalu državnom tajniku, tražeći od njega da zapovjednike četiriju garda obavijesti o važnoj odluci. Naime, donesena je odluka o raspuštanju plemenite i palatinske garde, te odlučeno da će papinska žandarmerija postati civilna policija. Samo je papinska švicarska garda i dalje nastavila svoj rad u svim svojim dotadašnjim službama. Kako je Sveti Otac obrazložio svoju odluku? Papa je taj korak obrazložio na temelju odluka i namjera Drugog Vatikanskog koncila, koje je zahtijevalo da papino okruženje bude snažnije prilagođeno vjerskim dimenzijama. Papi se činilo prirodnim da, u to doba, kasnih 60. godina, ukloni vojsku, dvorski sjaj i straže, koje su bile korisne za određeno vremensko razdoblje. U to se vrijeme činilo da je neke najbolje raspustiti, reformirati ili ih zadržati iz tradicionalnih razloga. Ali raspuštene garde nisu bile beskorisne, zar ne? Ne, to nipošto ne bismo trebali tako gledati. Percepcija straže kao beskorisne vojske je naravno moguća. Možda su takav dojam ostavile njihove živopisne odore. Ali važno je napomenuti da je u Drugom svjetskom ratu Palatinska garda imala vrlo važnu ulogu. Gardisti su morali čuvati izvan teritorijalna područja Vatikana, jer je mnogo ljudi pobjeglo na ta područja, primjerice ljudi koji su bili politički progonjeni, kao i Židovi i svi koji su posebno za vrijeme njemačke okupacije između 1943. i 1944. strahovali za svoj život. Možemo se vratiti još dalje u povijest. Ako pogledamo revolucionarnu 1848. godinu, kada je papa morao pobjeći iz Rima, jer mu je u Kvirinalskoj palači prijetila opasnost. Mnoštvo ljudi je namjeravalo napasti palaču, a mala skupina pripadnika plemičke i švicarske garde uspjela je zaštititi papu. Što je bilo s papinskom žandarmerijom? Man muss von einer gewissen Degradierung sprechen. Kod te straže došlo je do određene degradacije. Papinska žandarmerija bila je svedena na takozvanu vigilancu, odnosno gardijski zbor. Ta promjena je vidljiva i po njihovim uniformama. Prije su imali sjajnu uniformu napoleonskog kroja s visokom kapom od medvjeđe kože. Uniforme su izgledale veličanstveno. Nakon nastupanja promjena nosili su građansku odjeću, no kasnije su dobili kape. Sami su se čuvari počeli osjećati poput noćnih zaštitara. Dakle, straža je bila potpuno degradirana. Nakon mnogo godina bilo je očito da se to nije moglo nastaviti tim putem, jer je papinska žandarmerija razvila osjećaj inferiornosti. Stoga je odlučeno da će im se vratiti staro ime uz modifikaciju Vatikanska žandarmerija, te da će dobiti uniforme koje su sličnije starim uniformama. No, švicarska garda je nastavila sa svojim zadatkom već više od 500 godina. Ja, und das ist natürlich auch. To se može razumjeti uz poznavanje povijesnog konteksta, jer je na početku svog djelovanja švicarska garda doživjela krštenje krvlju.
Godine 1527. tijekom pljačke Rima, papa je pobjegao u Castel Sant'Angelo. Švicarska garda je podnijela veliku žrtvu za obranu pape te omogućila njegov bijeg. Taj događaj nije zaboravio niti jedan papa u povijesti. Švicarski gardisti su dokazali svoju vrijednost tijekom svih ovih stoljeća, te je i dalje prisutan vrlo prisan odnos između pape i švicarske garde. Hvala vam puno. Očima Vatikana. Samo nekoliko koraka od Trga Svetog Petra, u mirnoj, uskoj, sporednoj ulici zvanoj Borgo Pio, malena galerija otvorila je fotografsku izložbu posvećenu pontifikatu Svetog Pape Ivana Pavla II. Giancarlo Giuliani fotografirao je papu punih 27 godina. Prepun je lijepih uspomena i riječi za svetog Ivana Pavla II. Papa je imao nevjerojatan karakter. Bio je blizak ljudima. Imao je izvrsne odnose s novinarima i fotografima. Ponekad je nama fotografima pomogao. Bio je suučesnik u našem radu. Posebno kada su se održavale velike, lijepe ceremonije. Kada je bilo prisutno puno ljudi, puno mladih, naročito na svjetskim danima mladih. Putovao sam na 103 od ukupno 104 putovanja u inozemstvo. To su zbilja lijepe uspomene. Kroz svoj rad Giancarlo je upoznao Ivana Pavla II. Ne samo na javnim događanjima, već i na privatnim, poput planinarenja i ljetovanja u Castel Gandolfo. È molto umano, era molto... molto umano da quello che ho visto io. Bio je vrlo, vrlo čovječan. Naprimjer, postoje dvije stvari koje su me se posebno dojmile. Prvo, kada je jednom prilikom u favelama Rio de Janeira dao svoj prsten siromašnoj obitelji. Drugi put, kada smo bili u jednom selu, nekoliko kilometara od Maputa, nalazili smo se u nekoj vrsti kampa. Ondje sam ostao zatečen kada sam vidio kako starica kleči pred papom. Papa je pomilovao staricu, a potom je pozvao svog tajnika, te joj je dao nešto novca kako bi mogla ostati ondje živjeti. Takvi događaji su me se veoma dojmili. Bio je čovjek, radnik, i sam je teško radio u rudnicima. On je znao što je život, i upravo u tome je njegova veličina. Conosceva la vita, e quindi è stata la sua grandezza. Come non essere grati a questo Dio che ci ha redenti spingendosi fino alla follia della croce, a questo Dio che si è messo dalla nostra parte e vi è rimasto fino alla fine. Svaka od ovih fotografija iza sebe ima zanimljivu priču. Na ovoj fotografiji kardinal Ratzinger na Veliki petak drži križ ispred pape. Fotografija jasno prikazuje odnos dvojice izvanrednih papa. Sveti Ivan Pavao II. Ljubi križ poput Isusa na putu do Kalvarije, a kardinal Ratzinger mu pomaže držati križ poput Šimuna Cirenca. Na ovoj fotografiji dva su velika mirotvorca koji poznaju dobro riječi svete majke Teresije. Mir započinje osmijehom. Giancarlo Giuliani kaže kako je papa bio prijatelj sa svakom osobom koju bi susreo. Bio je papa kojem se svatko mogao obratiti.
Io spero che porti degli attimi che io. Nadam se kako će ove fotografije probuditi uspomene na neke trenutke koje sam ovjekovječio i kako će se svi prisjetiti dijela ovog velikog čovjeka. Uz fotografije izložba uključuje i predmete iz papinstva Ivana Pavla II, uključujući i njegov rukopis tjednih kateheza koje su započele 1982. godine. Izložba u galeriji Arte Poli otvorena je 16. listopada na dan izbora Ivana Pavla II za papu, a bit će otvorena do 2. travnja 2021. godine, odnosno do 16. obljetnice njegove smrti.